Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer iz studija 1 Osječke televizije iz Osijeka. Večeras evo, idemo iz određenih razloga, upravo iz dragog nam grada Osijeka. Imao sam naime sud sa Ostojom Rankovićem. Rekli su mi da ga u sudnici ne smijem zvati Ostoja Ranković, ali ga smijem u studiju Bujice, pa pozdravljamo Ostoju Rankovića. Idemo sad i na malo tužniju stvar, ali ipak ponosnu stvar. Na današnji dan, prije točno 9 godina, 2007. godine, 5.7. u 42. godini života, premlad je otišao istinski junak sa Trpinjske ceste, pukovnik Marko Babić. Tim povodom u Vukovaru se već nekoliko dana održavaju i nogometni turnir i komemoracija. Bila je sveta misa i polaganje vijenaca. Uistinu, njegovi prijatelji i suborci iz svih krajeva Hrvatske i Bosne i Hercegovine došli su u Vukovar još jedanput sjetiti se svog dragog prijatelja i suborca. Tim povodom večeras u studiju Bujice je posebni izaslanik predsjednice Republike i njezin savjetnik za branitelje, koji je bio izaslanik na jučerašnjoj komemoraciji, gospodin Ante Deur. Gospodine Deur, poštovanje, dobrodošli u Bujicu. Poštovanje, pozdrav vama i vašim gledateljima i pozdrav hrvatskim braniteljima i članovima njihove obitelji. Zadnji puta, inače, gospodin Deur je bio gost još kad je Ivo Josipović bio na Pantovčaku. Evo, na svu sreću to više nije tako. S nama je i dugogodišnji prijatelj, suborac, prijatelj još iz djetinjstva, pukovnika Marka Babića, gospodin Miroslav Josić, inače predsjednik udruge hrvatskih branitelja Trpinjske ceste. Gospodine Josiću, dobro večer i vama. Dobro večer vama i vašim vjernim gledateljima i gledateljicama širom domovine i svijeta. Eto, kad je tako i rekao gospodin Josić, ja pozdravljam posebno naše gledatelje u iseljeništvu. Sada se Bujica može putem live streama pratiti i na www.bujica.com, zahvaljujući Hrvatskoj televiziji Frankfurt, koja nas svesrdno podupire. Isto tako, evo, i mala ispravka, obljetnica smrti Marka Babića je na sutrašnji dan, 5.7., ali eto, sutra ne ide Bujica, pa je onda bio red da danas napravimo emisiju. Idemo odmah na uvodni prilog. U Vukovaru je bila naša kolegica Karmela Bebek. Prije točno 9 godina u Zagrebu je prerano preminuo legendarni Marko Babić, istinski heroj, pukovnik Hrvatske vojske i neustrašivi branitelj Trpinjske ceste. Marko je istinski domoljub i veliki ratnik, znači veliki istinski heroj Domovinskog rata. Običan čovjek, znači, kao i svi ostali koji su se u to vrijeme priključili dragovoljno, znači ljudi koji su preko noći postali ratnici od najobičnijih zanimanja koje smo svi imali, znači smo postali vojnici i ratnici preko noći. Žao nam je što je takav čovjek napustio ovaj svijet. Svakim danom nas je sve manje i manje. Mi moramo pronositi tu istinu i o Domovinskom ratu i o tim događanjima 1991. godine, ali ako mi živi, koji smo ostali živi, ne budemo se borili za dignitet Domovinskog rata, onda ne znam kako će to na kraju završiti. Na Trpinjskoj cesti uništio je, prema izjavama svjedoka, 14 tenkova, a nikada o tome nije javno govorio, niti se s tim hvalio, za razliku od recimo bivšeg Milanovićevog ministra Peđe Matića, s kojim nije bio u osobito dobrim odnosima. Točno znam kad je prvi tenk uništio, kako. Kad ga je pogodio, samo rekao na baci, idemo dalje. Marko Babić je još kao klinac pred vršnjacima pjevao domoljubne pjesme i govorio da će Jugoslavija propasti, a Hrvatska postati nezavisna država. On je prije, dok smo bili klinci, on je govorio da će Hrvatska biti samostalna država. Što nekima starijima bilo čudno od nas da čuje to, a on je bio predvodnik toga. Kada je Hrvatska napokon stvorena, Babića je dočekao rat u Vukovaru, ali i velika osobna tragedija. Četnici su 14. rujna 1991. upali u njegovu kuću i odveli mu roditelje, Stipana i Ivu. Zajedno s još desetak Hrvata ubili su ih najvjerojatnije u Boboti, a njihova tijela nisu pronađena do danas. Nalazimo se u mojoj obiteljskoj kući na Trpinjskoj cesti 209. gdje su tokom 9. mjeseca, kad se vodile velike borbe, bilo i prinudno sklonište starijih ljudi i nas,
ovdje dolje veliki podrum gdje su ljudi boravili da se čuvaju od granata i od topova haubica. Tu su boravili i Markovi roditelji sa drugih desetak ljudi starijih. Međutim, kako je brzo napušten položaj, ljudi su ostali zarobljeni. Odvedeni su i dan danas se ne zna za njihov trag, a ovo je mjesto gdje su boravili, gdje su na nesreću zarobljeni. A eto, znamo kako su završili ubijeni mučki. 14.9. ujutro, kad je počeo veliki napad, Marko me poslao po njih u njihovu kuću, u njegovu rodnu kuću. Zatekao sam ih u dvorištu i molio sam ih da idu sa mnom. Oni su rekli, nema razloga da mi idemo, nismo nikom ništa krivo, je naša kuća i mi ne želimo bježati mi od nikoga. To su vrata ostala od rata, znači osobe koje su prve prišli vratima i gdje su iz automata izrešetali i zarobili i odveli ih u nepoznatom smjeru, ali znamo svi da su svi mučki ubijeni. Iako je zato imao razloga, pukovnik Babić nikada nije tražio osvetu, a pravda gotovo i da nije zadovoljena, jer ubojice jesu osuđeni, ali njihovi politički mentori i stvarni nalogodavci ostali su skriveni pod skutima SDSS-ovih političkih moćnika i hrvatskih izdajnika. Znate sami da nema ni jedna ulica, niti jedan trg u gradu Vukovaru da nosi ime Marka Babića. Logično je da to nije kako bi trebalo da bude. Mi se trudimo bar da neke stvari se ne zaborave i neka događanja. Nažalost, u Vukovaru je poginulo jako puno ljudi. Tih događanja bi trebalo biti više. Babić je jedan od najvećih heroja Vukovara i Hrvatske. Bio je stvarni zamjenik Blage Zadre, a još prije 20 godina predviđao je što će se događati u našoj zemlji. Nije podnosio udbu i udbaše, a odbio je čak dvije predsjedničke mirovine i Tuđmanovu i Mesićevu. Marko je detektirao probleme branitelja unazad još prije 10 godina i ukazivao je na to da učenici ne uče dovoljno u školi o herojstvima branitelja. Jednostavno se naježim kad se ispomene njegovo ime, jer bilo šta reći je suvišno. Heroj Domovinskog rata, branitelj Trpinske ceste, čovjek koji je uništio nekoliko desetina tenkova, razno raznih oklopnih sredstava, uvijek je bio na čelu. Znači, kod Marka niste mogli doživjeti da ide zadnji, nego uvijek je bilo ajte za mnom. I ove godine kod tenka na Trpinskoj cesti u tišini i dostojanstveno okupili su se Babićevi suborci. Bila je tu njegova sestra Kata i brat Iko. Na nogometnom turniru branitelja iz cijele Hrvatske bila je čast odjenuti majicu s natpisom Prijatelj Marka Babića. I dan danas se ne mogu kao njegov prijatelj pomiriti da ga nema. Nema dana da ga ne spomenemo i u principu svi kao da čekamo da će jednog dana se dojuriti njegov Audi, da se zaustaviti, da će izaći on. Tako mi živimo u tom uvjerenju. Marko je bio omiljen među ljudima. Prema svjedočanstvima prijatelja, baš je svakome izlazio u susret. Kao častan vojnik i pravi domoljub, svakome je pomagao u ratu i u miru. Bio je hajdukovac, obožavao hrvatsku nogometnu reprezentaciju, a omiljena pjesma bila mu je Croatio, iz duše te ljubim. Još se sića oni riči, što mi uvijek priča, ča, ča. Nemoj, sine, nikud ići, tvoje kamen, maslina i braća, veterani, korak ruba, kapija vina, srno soji, nek ti kući bude stina, al Hrvatsku si. Ne znam od kud krenuti, ali u svakom slučaju ajmo možda ipak od našeg Vukovarca Miroslava Josića. Odrasli ste zajedno s Markom Babićem. U ovim možda tužnim trenucima, ali ipak ponosnim trenucima sjećamo se dragog prijatelja. Stvarno je bilo lijepo vidjeti ovih dana u Vukovaru, a to je svake godine tako, 5.7. možda koji dan ranije. Dođu ljudi iz Imotskog, dođu ljudi iz Splita, iz Varaždina, da sad evo niko se ne ljuti, iz cijele Hrvatske.
dođu, sjete se Marka Babića, lijepo je vidjeti, dolaze i mladi ljudi. Što za vas znači uspomena na Marka Babića, gospodine Osiću? Pa gledajte, kao prvo moram reći, uvijek iznova kada vidim moje kadrove, jednostavno rastužim se uvijek i tako će biti vjerojatno do kraja. Marko je bio takva osoba. Ja kad se sjetim njega, prvo se sjetim njegovog osmijeha, on je uvijek bio takav duh, on je uvijek okupljao ljude. I to je bila jedna od njegovih najbitnijih crta. Ja kad se sjećam njega, o njegovim herojstvima u Domovinskom ratu, o njegovim uništenim tenkovima, to već i Vrapci na grani pjevaju. I treba da se priča o tome. Ali ja kad se sjetim Marka, ja se sjetim Marka kao jednog od nas, kao našeg prijatelja, koji je možda bio malo za nijansu hrabriji, malo srčaniji od drugih, ali koji je uvijek okupljao ljude oko sebe. Imao je tu jednu toplu crtu, imao je sluha za svakoga. Kogod bi ga nazvao iz braniteljske populacije, da ima bilo kakav problem, Marko se nikad oglušio nije. On je imao snage svakog saslušat i pokušati svakom pomoći. To su ove najbitnije karakteristike koje meni uvijek prođu kroz glavu kad se sjetim našeg prijatelja Marka. To je bio čovjek koji nikad nije tjerao ljude od sebe, to je bio čovjek koji je ljude skupljao i koji je ljude uvijek nastojao držati na okupu i nastojao da mi funkcioniramo i dišemo kao jedan. Takav je bio u ratu, takav je bio i u miru. Mi znamo da je Markov doprinos i nakon završetka rata bio velik. Marko je uvijek bio ambasador Vukovara. On je uvijek na svaki mogući način nastojao promicati vrijednosti Domovinskog rata i uvijek se trudio i borio za to. Znamo svi i onaj njegov serijal s kojim je on dao veliki doprinos Domovinskom ratu u obrani grada Vukovara i obrani Hrvatske države, koji je napravio, koji je prikazivan praktički na svim televizijama i nema koga nije gledao. I to je jedan doprinos Markov koji nam je ostavio u nasljeđe. Sad kako ćemo mi to dalje, kako ćemo se mi s tim nositi, kako ćemo mi to dalje nastaviti, ali Marko nas je u svakom slučaju zadužio i mi moramo nastaviti dalje te stvari raditi i zbog njega i zbog mnogih drugih dragih nam prijatelja koji su dali svoj život za Republiku Hrvatsku. Gospodine Deur, slušao sam pažljivo vaš govor, nismo ga stavljali u prilog zato jer smo znali da ćete doći u studio Bujice. Vi ste zapravo održali jedan malo emotivan onako govor na Trpinjskoj cesti jučer. I ono što je naročito zanimljivo, pomalo ste i kritizirali, ajmo to tako reći, školske vlasti, prosvjetne vlasti u Hrvatskoj. Jer u našim udžbenicima djeca ne mogu baš previše pročitati, naučiti, čuti o ljudima poput Marka Babića. Čovjek je uništio 14 tenkova i otišao je prerano. Otišao je u 42. godini života. To je sad opet druga tema. Da. Ljudi nam umiru tako mladi. Zašto je to tako? Zašto u udžbenicima nema Marka Babića? Zašto u Vukovaru nema spomenika Marku Babiću, kao što smo mogli čuti gospodina Tomislava i Osića u prilogu? Da. Pa evo, kao što slušamo njegove prijatelje koji su s njim odrasli i o njegovom ratnom putu i onoj viziji koju on vodio tada na Trpinjskoj cesti, mislim da to je svima poznato. Ali nešto što danas, nakon 20 godina od završetka rata i 25 godina od Vukovara 1991. godine, danas mlade generacije koje žive, koji su godinama kao Marko Babić i ljudi koji su tada bili oko Marka Babića i u Vukovaru i na svim ratištima u Hrvatskoj, nemaju znanja ni prepoznatljivosti što je to htio Marko Babić. Osim što se zna, on je uništio tenkove, ali to, nažalost, kako vrijeme ide, zaborav, to je najveći grijeh. A kad imamo zaborav, onda nemamo ni zahvalu, a nemamo zahvalu prema Marku Babiću, prema Andriji Mariću, Mariku Antunoviću, Bosancu, Blagi Zadri, prema mnogim hrvatskim herojima koji su dali najsvetije, to je život. I to je ono što danas u ovom društvu moramo napraviti. Domovinski rat mora ući institucije.
da bi mladi ljudi ne bili opterećeni sa domovinskim ratom, nego moraju prepoznati na koji način je stvarana Hrvatska država. Što je to Marko Babić, ovo što je pričano, što je on to imao u svojoj viziji kad je pričao o Hrvatskoj državi? Kad je stao pred taj tenk, zašto je to Marko napravio? I nakon domovinskog rata, koju je imao viziju vođe, koji je prepoznavao što je to domovinski rat i na koji način domovinski rat mora ući u institucije Hrvatske države? Sigurno, to danas ljudi koji su na fakultetima, učiteljski fakultet, razni fakulteti, koji moraju, znanstvenici, koji moraju danas izučavati što je to Marko Babić radio. Na koji način Marko Babić mora danas ući u studije hrvatskog društva da bi se istinski domovinski rat prepoznao, a ne samo da bi bio Vukovar kao grad heroj. Mora se prepoznati na koji način su ljudi zaustavili četvrtu silu na svijetu. Ono što je zanimljivo, on nije ratovao samo Vukovaru, on je ratovao i na drugim bojištima od Kupresa nadalje, čime zapravo je i osobnim primjerom promovirao hrvatsko zajedništvo, koje nam je i danas vrlo potrebno kada evo razne silnice pokušavaju to uništiti. Pa Marko imao jednu odliku koju je Bog dao, a to je odlika vođe. Odlika prepoznatljivosti onoga sutra. To je nešto što teško možete izučiti, nešto što uistinu morate se roditi. On je to imao. Imao je u domovinskom ratu, a imao je nakon Vukovara, kad je oko sebe skupljao ljude i po južnom bojištu, i na Kupresu, i raznim bojištima na kojima je Marko dalje odlazio, uvijek je imao snagu vođe i snagu prepoznatljivosti, ono što je krasilo hrvatske branitelje i vojnike. Gospodine Josiću, vi ste nešto mlađi. Čega se sjećate iz djetinjstva? Čuli smo istinsku legendu Marina Mrđana, njegovog prijatelja. On onda Sabljić i Čamac, oni su mu bili onako nešto bliže, ali po čemu bi ga se vi sjetili? Vidimo, Mrđan mi je pričao jučer u Vukovaru, kaže, on je i ko mali pjevao neke pjesme evo, koje bi nam i danas htjeli zabraniti. Uvijek je govorio da će Hrvatska biti nezavisna, to je vjerojatno čuo doma u kući. I imao je i problema i u školi radi toga sa 14, 15, 16 godina govoriti o samostalnoj Hrvatskoj u Jugoslaviji. Nije baš bilo mudro, ali bio je vođen srcem. Pa naravno, kao i svi mi, gledajte, naravno da mnoge bitne stvari koje ljudi nose u sebi, naravno, gdje će pokupiti? Pa pokupit će kod svoje kuće iz odgoja oca i matere. Marko je bio jedan od tih koji se nije libio reći ni tko je, ni što je. Nije se nikad libio pokazati koliko voli svoju domovinu, pa makar i kroz pjevanje hrvatskih pjesama. U ono vrijeme naravno da te pjesme nisu nailazile baš na odobravanje svih u gradu Vukovaru. Idemo dalje. Ono što je tužno, to je evo ti roditelji koji su mu to usadili. Njegovi Stipan i Iva, mučki su ubijeni, neki kažu u Boboti. Odvedeni su Trpinju prvo sa Trpinjske ceste i onda im se gubi svaki trag. Do dan danas evo, njihova tijela nisu pronašli niti Marko brat Iko, niti sestra Kata. Ubojice jesu procesuirani, jesu suđeni, mnogi kažu nedovoljno, ali stvarni nalogodavci i dalje zapravo vode SDSS i druge političke stranke pobunjenih Srba u Hrvatskoj. Pa, nažalost, to su problemi koji su većina takvih sličnih zločina od strane Srba mahom su ostali nekažnjeni. Mi imamo stalno situaciju da recimo na određene godišnjice, na dan pada grada Vukovara, dolaze mnogobrojne delegacije iz države, najviši politički dužnosnici, i oni samo na te dane kažu da oni cijene žrtvu grada Vukovara, da im je stalo do grada Vukovara i da cijene patnju stanovnika toga grada i ono što su oni dali. Međutim, sve je to divno i krasno. Međutim, mi imamo problem što postoji ti par godišnjica kada oni dođu i odu.
ali problem je sve ono što se događa između toga. Nije dovoljno reći da nešto poštujete i da nešto cijenite, a s druge strane ispada da drugi 365 dana u godini radite suprotno od onoga što ste rekli. Razumijete? Kod nas ima masa stvari, ja mogu reći svog iskustva, osobnog isto tako. Markovi roditelji su nastradali, stvarni nalogodavci su ostali nekažnjeni. Izvršioci su dobili, ali to su simbolične kazne. Postoji još mnogo ljudi u gradu Vukovaru. Recimo, meni je otac poginuo u ratu, poginulo mi pola rodbine. Niko nije odgovarao za te zločine i niko nije procesuiran do dana današnjeg. I što mislite, kako se osjećaju ljudi koji su prošli to sve, koji su dali toliko za Republiku Hrvatsku? Što mislite kako se osjećam ja nakon 25 godina kada znam da onaj koji je ubio moga oca da je prošao nekažnjeno? Što mislite kako bi se Marko osjećao? Što mislite kako se osjećaju mnogi ljudi u Vukovaru i dan danas? U Vukovaru se ljudi šetaju i sretnu svoje ubojice, silovane žene sretnu ljude koji su ih silovali. I možete zamisliti kako se naši ljudi osjećaju pri takvim susretima. Gospodine... I kakva poruka se šalje? I kada ćemo mi, pa koliko treba proći godina da mi dobijemo satisfakciju, da zločini budu kažnjeni, da izvršitelji budu kažnjeni, da se ti zločini procesuiraju i da se na kraju krajeva da se svi nestali pronađu. Vi znate da postoji još i taj problem, da postoji još jako puno nestalih koji još nisu pronađeni. Znači, njihove obitelji nemaju mjesta nigdje da im zapale svijeću. Tako da, jako puno problema ima, to je ono što sam ja rekao. Oni dođu i odu, a svi problemi grada Vukovara i ljudi koji žive u njemu ostaju. Gospodine Deur, evo, kad govorimo i o drugim ljudima, moram biti korektan, pa evo se ispričati ako sam bilo kog zaboravio, jednostavno nemamo vremena, ali se trudim u različitim emisijama i druge ljude spomenuti. Sad ću se sjetiti obitelji Čibarić, koja je također moj prijatelj koji je ostao bez svojih roditelja u istom zločinu u Trpinji. Vi ste sada ipak na neki način vlast. Ja razumijem da Ured predsjednice čini sve kako bi se ove nepravde ispravile. Razumijem isto tako da izvršna vlast naprosto ne funkcionira, a to je na onom dijelu poslova vlade. Ali ipak, može li se napraviti nekakav pritisak pa da po uzoru recimo na države poput Izraela napokon dođemo do istine, satisfakcije, pravde i da se kazni onaj koji je odgovoran za stvari o kojima evo priča gospodin Miroslav Josić? Ma da, evo, sigurno ovo sve što je Miroslav rekao i to je nešto što je, nažalost, mnoge stvari su poznate. Ali predsjednica države i svojim dolaskom u Vukovar, gdje je izmjestila svoj ured i sa svim onim u svojim ovlastima i ljudskim i sa institucijom koju obnaša predsjednicom države, pokušava da uistinu sa poštovanjem prema Vukovaru i da uistinu se, ne samo Vukovar, nego Domovinski rat, da ono bude uistinu na pijedestalu onoga što cijelo vrijeme pričamo, to je temelj države. A to su branitelji, stradalnici, to su obitelji hrvatskih branitelja koji su poginuli. To su djeca koja su bez svojih roditelja odrastala uz majke, roditelji bez svoje sinova koje mnoge, mnoge još dan danas vode se kao nestale. To su čini koje predsjednica uistinu radi u diplomaciji, pokušava sigurno sve napraviti koliko se može. Ali sigurno da jedan sustav države je sukladan i u tom pogledu se mora ravnopravno i napraviti. Ali mi kao prije svega kroz institucije moramo pokušati Domovinski rat staviti u jednu cjelinu. Ne samo u Ministarstvo hrvatskih branitelja, nego u jednu cijelu cjelinu vlade kao snagu onoga na načelima na kojima je Hrvatska država nastajala. Vukovar je jedan grad koji je nosio priznanje Hrvatske države i na tim načelima moramo svi zajedno pokušati, ne samo kroz ministra hrvatskih branitelja, koji danas sigurno Ministarstvo hrvatskih branitelja
pokušava i kroz Zakon o hrvatskim braniteljima, pokušava zajedno sa uredom predsjednice proba se napraviti jedna prepoznatljivost Domovinskog rata. Hoće li sad, doći će sad do izbora, dođe li opet do neke promjene, ne daj Bože vrate se recimo Ostoja Ranković, Fred Matić i takvi, što će se dogoditi? Hoće li se taj kotač opet okrenuti unatrag? Hoćemo li one sve napore koje ste činili, hoće li to sve propasti, pasti u vodu? Evo, danas smo krenuli sa Markom Babićem. Ja se sjećam njegovog nastupa, čini mi se, u Latinici, gdje je vrlo oštro govorio o Fredu Matiću. Znači, imamo s jedne strane čovjeka koji je uništio zaista 14 tenkova, možda i više, koji o tome nije htio pričati, koji je bio skroman, koji ne smatra to uopće u svojoj skromnosti bitnim da priča o tome. A imamo jednog drugog kojeg mnogi čak i osporavaju u uništenju njegovih tenkova, on o tome piše knjige. To su ta dva različita profila, dvije potpune suprotnosti. Jedan hrvatski, nacionalni, patriotski, drugi onako jugoslavenski, egzibicionistički. Mi napokon danas Hrvatska država kao članica Europske unije i NATO saveza, što hrvatski branitelji, veterani cijelo vrijeme pokušavaju reći, a to je da kao veterani NATO-a, Izraela, Sjedinjenih Američkih Država, Francuske, Njemačke, Kanade, da sukladno tome nikakve prava, napokon moramo razlučiti financijska prava i ona u Domovinskom ratu, Zakon o hrvatskim braniteljima, članovima njihovim obitelji. To je ono što se mora razdvojiti. Moramo napokon biti priznati kao jedna ona snaga koja je prije 25 godina stala u obranu Hrvatske države i u njezino stvaranje. Mislim da je Hrvatska danas, vjerujemo svi, da je društvo zrelo, da nam se više nikada ne desi da 100% invalidi traže pravdu na ulici. Hoće li se desiti tako dođe do promjene vlasti ponovo? Konkretno? Pa ja vjerujem... Mislim, ja znam Deura malo i sad ste ipak znam na funkciji, pa malo ovako... Pa ne, ali ja stvarno vjerujem da danas uistinu cijeli hrvatski narod je zreo i prepoznaje snagu kojom Hrvatska država mora ići sutra i da će sigurno prepoznati na koji način vlast izvršna mora funkcionirati, a da bez onoga što je najbitnije, a to je Domovinski rat, da mora biti uistinu temelj i da mora biti prepoznat u svim institucijama, bez obzira koja sutra dođe na vlast, koja se opcija bude izabrana. Dobro. Gospodine Josiću, što vi mislite o tome? Evo, opet ću se sjetiti Marka Babića. Njegovi suborci mi kažu danas, njegovi prijatelji, da je zapravo on među prvima govorio, a čuli smo i Pipeta u uvodnom prilogu još prije 10 godina, dakle godinu dana prije svoje smrti je govorio o tome da će se dogoditi udar na Domovinski rat, udar na kolonu sjećanja, Knin, Čavoglave, Hrvatsku nogometnu reprezentaciju. Zapravo jedna od njegovih teorija je bila da svugdje gdje se može okupiti 50 ili 100 tisuća domoljuba, da će komunisti ići na to udariti, da tu snagu zapravo treba uništiti. On je to prepoznao puno prije drugih. Da, pa eto vidite kako je interesantno. On je i to prepoznao puno prije drugih, kao što je prepoznao i ovaj prije Domovinskog rata, što bi se moglo desiti. Znači, on je jednostavno čovjek koji je imao sposobnost, imao tu sposobnost da neke stvari da razmišlja i da vidi neke stvari unaprijed puno ovaj, prije od prosječnih drugih ljudi. Ja bi volio samo da se ovaj Zakon o braniteljima koji je trenutno u izradi i poslije izbora bude aktualan. Ako ne daj Bože da to zavisi o opcije koja će opcija doći, pa da li će se on ovaj konačno staviti u Ustav ili ako dođe druga opcija koja to ne podržava, da li će taj zakon završiti ovaj u kanti za smeće, to ćemo još vidjeti. Ja ne bih htio, ja nisam baš preveliki optimista ovaj u vezi toga. Mislim da kod nas puno toga ovaj ovisi upravo od toga ko će biti na vlasti, nažalost. Gospodine Deur, zanimljivo, evo, opet ću se vratiti na Babića, jer ćemo kroz njega evo, prokomentirati aktualne stvari. Navijao je za Hajduk, bio je veliki fan hrvatske nogometne reprezentacije. Išao je svugdje, na sva moguća gostovanja, bio je vezan uz ljude u hrvatskom nogometu. Recite mi,
Kako bi on danas, evo i vi ste ga dobro poznavali iz ratnih dana i kasnije, kako bi on danas gledao na ove pokušaje podjele sjevera i juga koje su zapravo potpuno besmislene, jer i ovih dana u Vukovaru vidjeli smo ljude sa Hajdukovim zastavama, ljude sa Dinamovim zastavama. Sjećamo se da je Babić volio onu poznatu Dinamo i Hajduk, dva su kluba bratska, s njime se ponosi cijela Hrvatska. Znači, ali postoje danas neki koji bi to vrlo rado podijelili, raskomadali i onda zavladali Hrvatskom. Babić je bio protiv toga, navijao je za Hajduk i za hrvatsku nogometnu reprezentaciju. Pa vidjeli ste intervju predsjednice države sa kojim načelima je rekla prema ljudima koji pokušavaju uistinu ono u Francusku što se desilo je bilo prestrašno. I nijedan hrvatski navijač, istinski domoljub i čovjek koji voli svoju reprezentaciju ne može se na takav način ponašati i to je nešto što Marko Babić je nikada nije prihvaćao niti je živio. To je ono što Domovinski rat nije izrodio ni rodio tako nešto. Danas imamo ljude od svastike do dosta situacija koje se pokušavaju nametnuti na jedan krivi način. Sigurno da mi imamo jednu snagu, a danas hrvatska reprezentacija pokazuje koliko je domoljublje u Hrvatskoj. Vidjeli ste sa kojim načelima hrvatski čovjek gleda utakmice u Francuskoj, kolika je to snaga ponovo pokrenuta. To je bilo nešto predivno, nešto genijalno. I odjedan puta dolazi se neka grupa pojedinaca koji pokušavaju uništiti, a to je ono pokušaj uništenja hrvatske države na jedan način, jer ne znam kako bi se drugčije nazvalo onakav čin prema svim ljudima koji su poginuli u Domovinskom ratu i prema Marku Babiću i prema desetine heroja koji su svoj život dali za hrvatsku državu, da onakav način se pokušava prezentirati, što je sulud i jedan čin koji nema nikakvog opravdanja. Kakva je slika hrvatskog turizma, slika Hrvatske na europskoj i svjetskoj turističkoj karti kada se kamenuje vila u kojoj odmara jedan Rakitić koji je, s obzirom na svoja primanja, svoju popularnost, mogao je otići bilo gdje na svijetu, na Maldive, na Bahame, na bilo gdje. Oni bi mu još platili da dođe tamo, a ovdje ga nekakvi kreteni dočekaju kamenjem. A mislim, to je osuda, takav čin se mora osuditi cijela Hrvatska. Svaki čovjek, pojedinac, mora osuditi čin koji je Rakitića i njegovu obitelj potjerao na jedan najgrublji način. Onaj kamen je bačen na Hrvatsku. Bačen je na ljude koji su svoj život dali za Hrvatsku. Onako ponašanje je jednostavno sa nikakvom riječi su bez opravdanja. Evo, vidjeli ste intervju predsjednice države na koji način je rekla ko su ti ljudi i na koji način im treba ih nazvati. Gospodine Osjeću, kako ste vi, evo, kao vukovarski branitelj, zatočenik srpskih koncentracijskih logora, čovjek koji ima puno prijatelja u cijeloj Dalmaciji, Zagori, svugdje. Kako ste vi doživjeli ove zadnje događaje oko reprezentacije, pa i taj napad na Rakitića i sve ono što se događalo u Francuskoj? Gledajte, mi doživljavamo sve toliko emotivno da, mislim, ja onaj dan kad se ono dogodilo prekid one utakmice, ja sam bio toliko razočaran i jednostavno nisam mogao funkcionirati više ostatak dana, nije mi bilo do ničega. Naravno da te događaje treba najoštrije osuditi, naravno da to treba suzbiti ovaj, do kraja. To je nešto što nam apsolutno nikome ne treba, ne koristi nikome, to je samo sramoćenje Hrvatske države i apsolutno sam protiv toga. Što se tiče ovaj Rakitića i ljetovanja na njegovo, to osuđujem najoštrije isto tako. Smatram da sva nezadovoljstva se trebaju rješavati na apsolutno druge načine. Čovjek koji je došao sa dvoje djece, njemu je supruga Španjolka, i da dovede njih u svoju ovaj zemlju i da doživi tako nešto, mislim, to je apsolutno katastrofa. Mene to ne čudi, jer slične stvari smo prolazili upravo i branitelji. Mi gledamo, 1991. godina, mi pričamo o Marku Babiću u 1991. godini, od toga je prošlo 25 godina. Mi smo isto zatvorili jedan ciklus. Mi smo bili slavljeni, hvaljeni, nošeni na ramenima, slavljeni gdje god smo krenuli. Međutim, što su godine više promicale, stvari su se sve više mijenjale. Nažalost, određene strukture i politika je odrađivala svoje.
Ja ću vam samo reći jedan događaj. Kad sam izašao iz logora 92. godine, razmjena je bila kod Nemetina. Mi smo bili dočekani u gradu Osijeku kako dolikuje. Tu nema riječi zamjerke. To je bilo predivno, to je bilo svečano na trgu u Osijeku. Tu smo bili jedno sat i pol vremena, dva, krenuli smo prema Zagrebu. Zagrezili smo već u noć. Krenuli smo u 10:30 prema Zagrebu sa autobusima. I to je nešto najljepše što sam u svom životu doživio. To mi je najveća nagrada, najveća satisfakcija, najveće odličje i sve ono moguće što sam mogao dobiti. A dobili smo to da je to bilo prepoznato tamo gdje najviše treba, u hrvatskom narodu. Mi smo krenuli prema Zagrebu, mi smo putovali praktički cijelu noć, mi smo došli u Zagreb oko 4:30 ujutro. Mi smo išli prema Zagrebu, znači negdje smo došli u ponoć, negdje smo došli u 1, u 2 u noći. Ljudi su stajali, ne samo ljudi, mala djeca, starci, žene, stajale su uzduž ceste našeg puta od Osijeka do Zagreba. I to nam je najveća hvala za to što smo napravili. Nikakva druga nagrada nam niti ne treba. Međutim, što je vrijeme više prolazilo? Javnost, određene strukture u društvu, pa i političke i razne druge, su odradile svoj posao. Zaokret je krenuo, ti branitelji su sve manje bili slavljeni, sve više su im se pronalazile mane, sve više se govorilo i plasiralo u javnost kako smo mi privilegirani, kako smo mi dobili nešto što ne zaslužujemo, kako smo mi paraziti ovoga društva, do razno raznih drugih pogrdnih naziva. Naravno, javno mnijenje je to sve upijalo. Situacija u Hrvatskoj je loša sve ove godine. Bila je kriza, ljudi su nezadovoljni, ljudi su frustrirani, ljudi su kivni. I naravno, to je naišlo na plodno tlo. Ljudi su počeli vjerovati tim plagijatima koji te stvari plasiraju. I počela se mijenjati situacija u Hrvatskoj državi. Mi smo počeli sve više i više doživljavati one negativne stvari što mislim da je van svake pameti. To ja sam vjerovao da to nećemo nikad doživjeti. Međutim, eto, doživjeli smo i takve stvari da nas zovu privilegiranima i parazitima ovog društva. Ja bih samo pitao da li sam ja sam sebe umirovio. Pa mi smo sve ljudi koji smo prošli rat, koji smo imali iskustva, hvala Bogu, ostalo nam je toliko zdravlja. Mi smo svi željeli prenijeti svoja iskustva, svoje znanje na mlađe generacije. Nažalost, mi smo bukvalno šutnuti u zapečak, gurnuti smo u mirovine protiv svoje volje, gurnuti smo na marginu ovog društva, da što manje znamo, da što manje smetamo, a onda su nastupili neki drugi ljudi koji su Hrvatsku, mi smo doživljali Hrvatsku kao svetinju, a neki drugi ljudi su doživljali kao tortu koju treba što prije razrezati i raskomarati. Možda je to zato razlog. Evo, ljudi govore o nekim novim predsjednicima stranaka, mogućim premijerima. Pa zašto svi moraju na ključne funkcije dolaziti iz Ministarstva vanjskih poslova, a nije nitko od njih bio u ratu? Kada ćemo mi kao država Izrael na ključnim funkcijama u svojoj državi imati ljude iz Domovinskog rata? Je li njima mjesto, gospodine Deur, u mirovini ili je njima mjesto na vodećim funkcijama u državi Hrvatskoj? Pa ili je to rezervirano za ove elitiste iz Brisela? Ako se vratimo prije 25 godina i unazad, mi smo imali pobjedničku vojsku. Vojsku koja je izišla iz Domovinskog rata 1991. godine. Vojsku koju je bio Marko Babić, koji je bio Blago Zadro, Andrija Pauk, hrvatski heroji. Kad je ministar Šušak došao u Sjedinjene Američke Države, tada je ministar Peri rekao ministru Gojku Šušku, ministru obrane, pozdravlja ministra pobjedničke vojske. To su ljudi koji su bili uistinu, hrvatska vojska je bila spremna, obučena sa ratnim zapovjednicima s kojima su bili general Krstičević, Gotovina, Kapular, Miljenko Filipović, Mladen Markač. Međutim, 2000. godine dolazi jedno vrijeme kad Domovinski rat, pomalo ti mladi ljudi puni snage koji su stvarili hrvatsku državu, dolazi jedno vrijeme kad hrvatski branitelji ulaze jednu drugu, treću skupinu života i tada počinju i samoubojstva. Mi danas imamo preko 2500 hrvatskih branitelja, članova njihovih obitelji koji su napravili samoubojstva. Ne samo branitelja, njihovih supruga, djece. Nitko se danas ne pita u Hrvatskoj gdje se moramo, ne danas,
nego Domovinski rat nije samo nešto imaginarno. Institucije napokon moraju prihvatiti kako su te majke odgojile same djecu. Na koji način? To su danas ljudi kao njihovi očevi kad su poginuli. Mi danas moramo u znanstvenom smislu pogledati Domovinski rat. Na koji način je Marko Babić? Što je to Marko? Što to je mlad čovjek na fakultetu? Kad mu postavite ime Marka Babića, ne samo uništenim 14 tenkova, nebitno, nego što je to bilo da je Marko Babić blago zadro, da su oko sebe skupljali ljudi, da su stali pred takvu silu i da nakon Domovinskog rata Marko Babić još uvijek imao snage snimanje, kad je počelo snimanje Heroja Vukovar. To je danas jedino što imamo. Tu snagu koja pokazuje na što je to Vukovar, na koji način se je branio, ko su ti ljudi bili koji su stali, koji su imali hrabrosti, snagu. Danas sigurno da hrvatski branitelji u tom smislu, u jednom političkom smislu, kao mladi ljudi, svi smo imali 19-20 godina, mi nismo bili snaga prepoznatljivati političkih konotacija koje će se dešavati. Ali ono vrijeme uz predsjednika Tuđmana i ministra Gojka Šuška imali smo snagu povjerenja. Ljudi koji su nas vodili, bez obzira što smo bili ljuti i nismo ni prepoznavali nešto, ali smo ljudima vjerovali. Nakon smrti ministra Gojka Šuška i Franje Tuđmana kao predsjednika dolazi jedno vrijeme gdje smo se podijelili u razne grupacije. U sve godine, danas sigurno i sa ovoga mjesta, mi danas moramo reći da grad Zagreb nosi jednu kvalitetnu skrb o hrvatskim braniteljima. Dobro, da sad ne odemo u širinu, jer imamo obveze i prema sponzorima. Idemo sad kratko na reklame. Imamo još, dragi gledatelji, i jedan prilog. Imamo ono što normalno se danas dogodilo, pa moramo i to pustiti. Pa da nam ne pobjegne vrijeme, ajmo na reklame brzo. Eto nas natrag u studiju Bujice. Evo, kao što znate, dragi gledatelji, danas smo evo mislili imati ovako jednu emisiju isključivo na spomen, u spomen na Marka Babića. Međutim, događale su se neke stvari jutros u Osijeku. Imao sam evo zadovoljstvo pojaviti se na sudu i vidjeti tamo kontroverznog bivšeg ministra policije Ostoju Rankovića. Zamislite, on je htio da se ja njemu ispričam. A onda sam ja njemu rekao što sam rekao, neka se na prvom mjestu ispriča vukovarskim braniteljima zato što su njegovi milicajci zatukli sirotog vukovarskog mučenika Darka Pajčića, neka se Hrvatima ispriča zato što se dogodila ona svastika na Poljudu i cijeloj naciji zbog nereda u Francuskoj s kojima je itekako vrlo vjerojatno na neki način povezan. No, da sad evo ne bi previše pričali o tome, vidjet ćemo kratku snimku jutros sa suda u Osijeku. Što očekujete od suđenja? Očekujem da se Ostoja Ranković ispriča Vukovarcima zbog toga jer su zatukli Darka Pajčića, da se ispriča hrvatskoj javnosti radi svastike na Poljudu i nereda u Francuskoj, da se ispriča radi sebe samog i štete koju je radio hrvatskom narodu tijekom svog mandata. Dobar dan, kratka izjava, što očekujete od ročišta? Vidit ćemo se protiv. Pravdu, pravdu. Jel vi osporavate ove navode koje su uvedene?
Ja sam imao goste koji su rekli što su rekli, imam svjedoke iz Vukovara, dakle, gospodina Ivana Penala, gradonačelnika koji je ujedno i šogor zatučenog Darka Pajčića, imam medicinsku dokumentaciju iz koje se vidi da su pokušali zataškati uzroke njegove smrti, imamo liječnike koji su spremni svjedočiti, imamo ljude koji su bili sa Pajčićem, imamo također njegovu sestru, imam snimke koje ću vam predočiti iz arhive Bujice koje nisu cijele biti... Čekajte, onda sad vam nabrojate vaše dokaze. Da, imam izjavu Pajčića koji je smrti, dobro, da njega smatra odgovornim za svoju smrt. Imam da na okolnost istinitosti navoda koji su njeli gosti moje emisije. Te prilažem da se pozove ispite kao svjedok Ivana Penala, to je ovaj gradonačelnik Vukovara. Tako je. Na okolnost stradavanja da... relevantnih ljudi koji su to rekli prije mene. Također, prilažem pozvati kao svjedoka... Rekli ste kako... Tomislava Josića. Tomislava Josića. Eto, malo je glupo sebe samog puštati u emisiji, slažem se, ali zbog cenzure u drugim medijima neka vide ljudi da se i sa nekim koji je bio strah i trepet može face to face razgovarati na normalan način. Na telefonskoj liniji u Zagrebu čini mi se da imamo gradonačelnika Vukovara, gospodina Ivana Penavu. Gospodine Penava, dobra vam večer. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Vi ste na putu iz Austrije prema Vukovaru, očekujemo vas večeras i u gradu heroju, ja se nadam. Jutro sam imao jedno suđenje ovako u Osijeku, ono je bilo javno pa neke stvari mogu i komentirati. Tužio me Ostoja Ranković zbog toga što smo u Bujici, evo i vi ste bili u više navrata gost, iznijeli istinu o Darku Pajčiću. Recite mi koliko to dugo već traje zapravo smrću Darka Pajčića i cijela ta afera i što su u tom vremenu poduzele pravosudne vlasti u Hrvatskoj? Pa traje predugo u svakom slučaju, s obzirom da u ovome slučaju pokojnog Darka Pajčića nema puno nepoznanica i barem ih nije trebalo biti, s obzirom na okolnosti kako je došlo do činjenja toga zločina, s obzirom na njegov status i maloljetnog dragovoljca i invalida Domovinskog rata, država koja se zaklinje u Domovinski rat, u temeljne vrijednosti moderne demokratske Republike Hrvatske, se po meni tako trebala onda i odnositi prema tim stvarima, a ne na sve moguće načine pokušavati stvar zataškati, preusmjeriti, prikazati na ove i one načine, a sve u svrhu pokrivanja nečijih zlodjela i nečijih, možda to je što je još važnije, vrlo, vrlo negativnih, rekao bih, i rušilačkih stavova spram upravo naše zajedničke države. Gospodine Penava, vi dakle imate dokumentaciju i raspolažete sa znanjima da je vrh policije na čelu sa ministrom bivšim policije pokušao zataškati istinu o tragičnoj smrti pokojnog Darka Pajčića. Ma gledajte, ja ne bi tu ništa mistificirao, ja nemam nikakvu dokumentaciju niti dokaze za nikoga, ništa manje ni ništa više nego svi vi. Ali naprosto se vratiti u vrijeme tih nesretnih događaja kada je zapravo jedan dragovoljac Domovinskog rata bio pretučen brutalno, odnosno tresnut u zgradu, kada je zapravo, moram reći na žalost, gospodin Ostojić tada u funkciji ministra unutarnjih poslova, prije bilo kakve istrage zapravo interne unutar MUP-a koja se poslije njegove izjave da je kriva rakija, odnosno da je policajac postupio u skladu sa propisima službe, a tek, znači govorimo o prvoj osobi u lancu, zapovjedniku kompletnih policijskih snaga ispod sebe, a onda naložiti nekakvu istragu pod, znači, kišobranom jedne takve izjave, jednog takvog stava, znači gdje ste vi praktično već dali presudu
možete misliti što je istraga bila neovisna, što je bila i ole pokušala iznaći što se zapravo dogodilo. Tek ostaje činjenica, dokaz u svim medijima je prisutna bila izjava, jednako tako kao što je liječnička dokumentacija da je došlo do teških tjelesnih ozljeda, frakture, lubanje, a naprosto čovjek koji je to napravio nije niti na jedan jedini dan ni suspendiran, a kamoli udaljen iz službe. I u tome ga je zapravo pokrio tadašnji ministar unutarnjih poslova, gospodin Ostojić. I ja moram reći, naprosto ne želim ni doljevati ulje na vatru, niti od ovog slučaja praviti, gurati ga kroz medije i na bilo koji način gledati, naštetiti ugledu i pokojnog Darka i bilo kojeg branitelja, to mi je zadnja primisao, ali spoznaja da živimo u ovakvoj državi gdje je moguće da jedan ministar tako nastupi, da praktično cijeli sustav podredi sebi i da on u ime neovisnih tijela koji su trebali izvršiti istragu i utvrditi odgovornost policajca zapravo sam pokrene, dođe, zaključi, izjavi, zapečati sve. Mislim da to govori ipak o jednom nedemokratskom društvu, jednom totalitarnom načinu razmišljanja. I kao što sam rekao, u samoj osnovi kad dodamo primjetku da se ovdje radi o problematici Domovinskog rata, ljudi koji su dali najviše što su mogli i da teško se ote dojmu da ih se upravo zbog toga ovako tretira, jer vjerujem da je to bio netko drugi sa nekim drugim imenom i prezimenom, da bi se sasvim drugačije prema njemu postupalo i nažalost iz ovoga mogu samo zaključiti da je u ovoj državi da su istinski ugroženi jedino Hrvati i pogotovo dragovoljci Domovinskog rata. Gospodine I to Penava, zahvaljujemo institucijama države za koju su se oni borili. Gospodine Penava, eto, ovo je bilo javljanje jedno malo ovako na brzinu. Hvala vam u svakom slučaju na ovim riječima. Radit ćemo još emisije o tome. Hvala vam lijepa na javljanju u Bujicu. Hvala vam, lijep pozdrav svim vašim gledateljima. Pozdrav i vama. Po rečenica za kraj. Evo, ko će prvi? Gospodine Josić, znate dobro što se dogodilo. Kako vi komentirate evo, ovaj slučaj? Ostoja Ranković, čak se vrijeđa što ga se zove Ostoja Ranković, ali ne smijete mu reći da je odgovoran za smrt jednog vukovarskog mučenika. Pa, čujte, može se on vrijeđati, može on raditi šta hoće, ali ovdje definitivno svakom je jasno da je ovdje trebalo napraviti istog trenutka kvalitetnu istragu i da ovo je prekomjerna upotreba sile, uporaba sile u svakom slučaju. Ja ne razumijem kako je moguće da taj policajac istog trenutka nije bio suspendiran, procesuiran, udaljen sa svoje dužnosti. Međutim, on je nakon svega toga on je još bio i nagrađen. Tako da mislim da je to bespredmetno. Pa sigurno da institucije i da se istraga mora kvalitetno napraviti, da hrvatski branitelj u ovom činu mora se napraviti nešto najbitnije, a to je da se sazna istina. Istina je nešto što svi očekujemo. I sigurno na tom tragu, na tragu zajedništva onoga koje je nosio predsjednik Tuđman, danas na tragu zajedništva koje je nosio predsjednica države, moramo svi zajedno u tom jednom zajedništvu ovoga vremena koje mi živimo prepoznati i naći svako mjesto, hrvatski branitelji i svaki čovjek u svojoj domovini, u domovini koja mora i sutra biti što očekujemo i u izborima, da imamo i domoljublje, čovjekoljublje, da je nešto što je najbitnije, a to je da hrvatski branitelj bude prepoznat kao institucija i Marko Babić, da njegovo mjesto i svi hrvatski heroji budu prepoznati u mladim naraštajima koji dolaze našim fakultetima, u školama, da se zna što je bio Marko Babić i na kojim je načelima živio prvi ministar Hrvatske obrane, ratni ministar Gojko Šušak, Franjo Tuđman kao predsjednik države i svi hrvatski branitelji. I onda ćemo imati jasnu sliku što je to bio Domovinski rat. Gospodo, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Mogli smo još dosta pričati o Marku Babiću i nažalost i o ovom slučaju Darka Pajčića. O tome ćemo i u nekim drugim emisijama. Hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Hvala vam i pozdrav vama i vašim gledateljima. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, Hrvatice i Hrvati, bilo je to sve za večeras. Slučaj Pajčić pratit ćemo apsolutno i dalje i Ostoju Rankovića i dalje ćemo zvati Ostoja Ranković, jer je to zaslužio, ako ni zbog kog drugog, onda upravo zbog Darka Pajčića. Doviđenja.